Multipla skleroza kao kronična bolest utječe na čovjeka na različite načine. Utječe s jedne strane fizički, ali s druge strane i psihološki. Kad god mi dobijemo neku kroničnu bolest, pa bila to povišen krvni tlak, šećerna bolest ili bilo koja druga bolest, mijenja se naše poimanje nas samih. Svaka bolest nosi i određene gubitke. Gubitke sposobnosti. Više ne možemo ono što smo mogli ranije. Na primjer, ukoliko čovjek sa multiplom sklerozom ima gubitke fizičke slabosti, ukoliko ima epizode fizičke slabosti, onda u tim periodima ne može raditi fizički sve ono što je mogao ranije. Ili, ukoliko osoba ima senzoričke gubitke pa ne osjeća dio tijela, opet je to gubitak neke funkcije. I teško se nositi sa gubicima. Pogotovo kad se to javi u ranijoj životnoj dobi kad nismo očekivali. Premda valjda ljudi nikad ne očekuju, u dubokoj starosti očekuju da će biti sposobni. I način na koji se mi nosimo sa gubicima je uvelike određen time kako se mi nosimo sa stresorima inače u životu. Netko će biti otporniji na stresore, neko će imati zrelije ili možda efikasnije mehanizme nošenja, a netko će regredirati, neko će to puno teže podnijeti. I naravno da onda takva promijenjena slika nas o našem tijelu, naša promijenjena slika nas o sebi kao osobi, koja više ne može sve ono što je mogla prije, utječe i na to kako se mi doživljavamo kao seksualna bića. Dakle, da li se ja i dalje osjećam kao osoba koja ima seksualne potrebe? Osjećam li se ja i dalje kao osoba koja je seksualno nekome privlačna ili nije privlačna? I upravo je to pitanje kako onda pristupiti drugim ljudima. Ako ja nemam sigurnosti, ako ja nemam nekakvu osnovno povjerenje u sebe da sam i dalje seksualno biće i da mogu biti seksualno poželjan drugoj osobi. Kao odgovor na pitanje kako se uopće ponašati sa muškarcima, odgovor je ponašajte se kao i da nemate multiplu sklerozu. Žene koje nemaju multiplu sklerozu imaju 1000 pitanja u svojoj glavi hoće li biti poželjne muškarcima. Dakle, žene se uglavnom pitaju jesam li predebela ili predmršava, kako izgledam kad se skinem, kako će on mene gledati kad me vidi ovakvu ili onakvu. A najčešće partneri njihovi uopće o tome ne razmišljaju. Dakle, to je jedno pitanje koje gotovo pa svi, ali posebice se pokazalo često kod žena, vrte u glavi. Jesam li ja poželjna partneru? Dakle, nemojte se uopće oko toga brinuti. Dakle, vi ćete biti poželjni svome partneru, ali će vjerojatno biti to da ćete se vi pitati jesam li poželjna. Drugo je pitanje ovaj odnos sam prema sebi. Kako se postaviti sam prema sebi? Pa pokušajte pronaći na svome tijelu koji su dijelovi tijela koje volite, koji su dijelovi tijela koji vam se sviđaju, koji su dijelovi tijela koji izazivaju vrlo ugodne osjećaje. Možda taj dio tijela ne mora biti lijep, ali može biti vrlo osjetljiv na nekakav dodir. I onda probajte sami prvo izazvati te dodire na sebi, a kasnije potaknite svog partnera da on izazove iste te osjećaje u vama.